od sada u novom formatu. Bilo je nelegalnih životinja na Baljasa, bilo to i majmune. Dosta smo liberalni kapa mi. Svi goli šetamo po stanu. Na prvo mjesto je bez konkurencije mi išao uopće. Malo popijem previše kad na koncert. Big Dalmacija. U dosadašnjem mandatu da bi sebi ocjenu plus 3 minus 4. Grad nema dovoljno novca za ulaganje u turističku infrastrukturu jer je gradsko vijeće odbilo veći prihod temeljem paušala kojega smatram i dalje da je prenizak u odnosu na cifre koje se vrte u tom velikom biznisu. Točno, ta izjava da je Split mali i siromašan grad je rečena u kontekstu traženja velikog urbanističkog zavoda kako ga imaju veliki gradovi poput Barcelone i Londona. Grad je mal i u odnosu na takve gradove, ali Split je glavni jer je svima nam u srcu. Žnjan moramo dovršiti po hodogramu kojega sam predstavio na samom početku tog velikog posla na Žnjanju uvođenja reda. Donijeli smo DPU, gradsko vijeće ga je donijelo, sad smo u postupku natječaja za projektiranje koje mora biti gotovo do kraja godine kako bismo sa 1.1.2020. godine počeli sa radovima i paralelno dobili koncesiju na 30 godina. Pilica je pred 40 nešto godina bila kolodvor i ona će biti. Ona je samo jedan od elemenata kojega moramo unijeti u gradu kako bismo ovo neodrživo stanje sa prometom rekonstruirali. Uz izgradnju, konačno ovo što sam uspio progurati na sjednici vlade za obilaznicu od Mravinaca do TTTS-a i izgradnje rampi na Poljičkoj koje će i na spoju sa sadašnjom takozvanom za obilaznicom Zbora narodne garde, za koji dan počinju radovi. Dakle, sve tu skupa treba gledati kao jedan veliki posao rekonstrukcije ove infrastrukture, prometne infrastrukture koja je očajna, koja je zastarjela, u koju se nije ulagalo zadnjih 40 godina, od mediteranskih igara. 30-40 godina potpunog zanemarivanja. Razgovarao sam s nekim inženjerima koji su se zaprepastili i rekli su da nisu nikad u životu vidjeli zapušteniju šumu. Tokalo nas je, izgleda moramo platiti račune tog zanemarivanja kao što plaćamo račune na Karepovcu, na Žnjanu, na Spaladu i Mareni, na cijelom nizu bolnih tema koje opterećuju naš grad. Na kraju se punti broju. Vidjet ćemo na kraju mandata ko je što učinio i onda će građan ili podati ocjenu je li to učinjeno ili nije. To nije moja odluka, to je odluka od gradskog vijeća 2007. koja se nadovezuje na odluku iz 90. godina kroz želju brojnih građana, a u ostalom predložio sam i gradsko vijeće je prihvatilo moj prijedlog da u ovoj godini u proračunu nađemo dovoljno sredstava za konačnu izradbu kvalitetne projektne dokumentacije koje bismo mogli sljedeće godine budžetirati i obnoviti. Kao što znate, u ovoj projekciji proračuna za sljedeću godinu 2020. predviđeno je 7,5 milijuna kuna. Dakle, da, nije to moja namjera, nego je to želja većine građana. I pošto Krka je Bulata ne može primiti tako veliku fontanu, u ostalom ta fontana i njezina vrijednost nije toliko umjetnička koliko ona bitna za to mjesto, jer kako kažu povjeće umjetnosti veliki Duško Kečkemet i ostali stručnjaci, ona je jedan arhitektonski i urbanistički akcent u toj jednoj lijepo osmišljenoj urbanističkoj zoni prokurativa Svetoga Frane, Palače Dešković, Rive, Marmontove, ona tu mora biti, na nijednom drugom mjestu više ne može biti. Mora. Ukoliko se počnemo ponašati onako kako to naša djeca zahtijeva. Interesantno je vidjeti koliko mi stariji ne poštujemo želju i namjeru djece koja su naučile što znači odvajanje otpada. Učinili smo sve, završit ćemo Karepovac 9 mjeseci prije, kao što sam se i nadao, i to zahvaljujući naporu svih ljudi koji su sudjeluju u tom velikom projektu. U kojemu, ponavljam, ja sam samo završetak, brojni su prije mene toga radili. Počeli su i Puljić, Kuret, nastavio je gospodin Baldazar, a ja sam sa svojom odlučnošću i sa svojom ekipom pregrmio i teške trenutke. Došli smo do te točke da je Karepovac praktički pred završetkom, a kaseta koja treba primiti otpad od njezin kapacitet ovisi prije svega o nama građanima. Hoćemo li poslušati našu djecu i početi odvajati onako kako odvaja sav razvijeni svijet? Do kraja mandata ću sasvim sigurno, siguran sam da ću završiti Karepovac, učinit ćemo sve za Žnjan, idemo sa koncertnim dvoranama i to obje velikom u Tončićevoj ulici i ovoj na Hrvatske bratske zajednice. Želimo dovršiti, što je najvažnije, ovu bolnu sanaciju Marjana, krenuti u njegovo pošumljavanje kao i opremiti taj prostor sa svim sadržajima poput osmatračnice, botaničkog vrta, škole u prirodi za djecu, trim staze, ovih vježbališta i svih drugih sadržaja koji koriste naši građani. Dok sam ja gradonačelnik, nijedna dionica neće ići nikome drugome u ruke, nego će biti gradski. Hajduk je gradski i ne dam ga nikome.
nipošteno, to je čast i velika dužnost i nema ni jednog trenutka žaljenja. Tri puta sam se vraćao u Split, imao sam sjajne funkcije. I predsjednik saborskog odbora, i predsjednik savjetnice, bio sam u diplomaciji, bio sam direktor Nacionalnog muzeja i onda sam pribacio sjedište iz Zagreba sa Markovoga trga u Split da bi mogao biti u Splitu. Ja ne mogu bez Splita. Upravo zbog toga, imao sam bogatu diplomatsku karijeru, ali ja moram živjeti u Splitu i odlučio sam podići za svoju dicu i svoju familiju među svojim prijateljima u svome gradu. Oko toga sam se jako trudio. Meštrović je trudom mojih kolega za vrijeme moga mandata ušao u žižu hrvatske javnosti, postali smo svjesni njegove baštine. Obnovio sam dva spomenika Velikog Grgura Ninskoga i spomenik Marku Maroliću. Galerija je zauzela, galerija Meštrovića je zauzela uistinu istaknuto mjesto, ne samo u Hrvatskoj, nego i u europskim razmjerima. I ponosan sam na to. A je li grad Split dovoljno valorizirao, uvijek može više. Split nema šanse postati europskom predstavnicom kulture. Moji prethodnici su prolili mlijeko i nemam ga namjeru kupiti. Idemo naprijed u drugim pravcima. Kuvam dici i prčkam po papirima. Nema zapravo slobodnog vremena. Ovdje 24 ure dnevno radi novi posao kojega su me građani izabrali. A slobodno vrijeme ću valjda činiti nakon mandata. Ajmo četiri. U nekim povijesnim vremena, pre 100 godina, prije svega Vinko Milić i Ante Trumbić, koji je često spominjan kao ljude, koji su se našli u sličnoj situaciji kao i ja, nakon jednog tranzicijskog razdoblja. A u ovome novome razdoblju definitivno Nikola Grabić i pokojni Zvone Puljić. Barcelona i London su veliki gradovi i ne možemo mi se uspoređivati sa njima, ali puno puta sam kazao, ponovit ću ovaj put. Volio bih da građani Splita uživaju svi blagodati gradova poput jednog Salzburga, poput jedne Verone, poput jednog Graca. Srednjih gradova, gradova srednje veličine u kojima se vrlo ugodno živi, gdje je kvaliteta života na visokoj razini, u kojoj se živi mirno, spokojno i guštije podizadicu. A moji Krstulovići su došli iz područja Sitna Gornjeg, iz Krstulovića Mirina. Dan danas postoje te ogromne stine, velike kao ovi stol, ne znam kako su to dizali, koja je to snaga bila. Zadnjih 500 godina nema nikoga Krstulovići doli. A ni od materine familije, ni od Kovačići koji su također došli iz Poljica. Kovačići su došli isto pred 500 godina u Veli Varoš, tako da veza sa meni dragim Poljicima izravnih nema, ali ih volim i često odlazim gore kod prijatelja i obilazim. To su ostalo oni područja koja pripada našemu gradu. Volim Poljice. Od sada u novom formatu. Bilo i nelegalnih životinja, nabavlja sam, bilo to i majmune. Dosta smo liberalni kao familija. Svi goli šetamo po stanu. Na prvo mjesto je bez konkurencije mi išao uopće. Malo popijem previše kad na koncert. Vi Dalmacija.